Hej, ovo je priča o tome kako je nastala nova outdoor disciplina koja se zove hiking and biking. Naš plan je da biciklima istražimo Ravnu Goru, planinu na domak dvorca Trakošćan u Hrvatskom Zagorju. Ako te zanima što smo sve otkrili i u kakve smo sve neprilike upali, ostani s nama sljedećih nekoliko minuta. Iako ovu goru nazivaju ravnom, njezine padine su vrlo strme. Zbog toga ćemo uspon odraditi makadanskom cestom iz sela Žrnovnica. Cesta nas vodi uz potok, duž dubokog kanjona natkrivenom gustim šumskim svodom. Želja nam je istražiti južni greben ove planine i usput se i dobro zabaviti. Ugodno krstarenje širokom cestom uskoro zamjenjuje prava borba uz strmi planinski put. Nakon ponešto guranja i dosta gunđanja stižemo na ravniji teren. Palimo brzina! Iza prvog zavoja, okružen predivnom borovom šumicom, pronalazimo simpatičan planinarski dom koji se zove Pusti duh. Pred nama je još dosta kilometara, pa svoju turu odmah nastavljamo dalje. Putem prolazimo pored kapelice Sveta tri kralja, gdje skrećemo do piramide na vrhu. Do vrha piramide vode ljestve. Iako je uspon lagan, treba biti oprezan. Jedan krivi korak je dovoljan da nam pokvari dan. Strah od pada nagrađen je pogledom koji nas čeka na vrhu. Svoju turu vršnim grebenom zaključujemo posjetom drugom Filipovićevom planinarskom domu. Iza doma skrećemo na usku planinarsku stazicu prema istoku. Kako smo prvi put na ovom brdu, ne znamo što je ispred nas. Ovdje dakle počinje pustolovni dio naše ture. Staza nas vodi prema vidikovcu Glažareva pećina. Ovdje nailazimo na prvi ozbiljniji problem. Kad viš pogledat gore, da ne guramo bez veze. Taktina zna da ovo moramo i gurati, ako ne i nositi. Na putu nam se našla poveća stijena, a staza postaje uska i strma. Zahtjevne sekcije ubrzo stižemo na vidikovac. Uz zelenu panoramu oduševio nas je i mir koji smo ovdje pronašli. Nakon kraće pauze počinjemo sa spuštanjem. Prvi dio spusta je strm i zahtjevan, no ubrzo smo ponovo u sedmu. Uživamo u idiličnoj pitamoj stazi, sluteći da je najteža dionica tek ispred nas. Se možem či gore paš dodi vidi da ne imamo bez veze. Ajde brže to malo. Kaka si ti mountain bikerica? Muki si se smijela, a vidi tebe sad. Ne raš biciklu podići od 25 kila, hejti je. Daj bom ga, drži samo zadnji kraj. Hvala lepo. Hvala lepo. Staza se počela propinjati uskim stjenovitim grebenom, promlačeći se između kamenih gromada i usjeka. Bicikli nam postaju teški kao brodska sidra, koji sizifovskim naporom moramo vući zahtjevnim terenom. Nakon dobrih sat vremena, evo nas ponovo na pitomijem kraju. Odlično, ja znači dobro sam zaključio gore da po konfiguraciji terena će biti baš lagano. A to ti konvencija, stojiš na vrhu i ovak sve strmo na sve strane dolje, znači sigurno si ideš ovo kad kreneš milina živa, da. Ali sad prvi radili smo nogu i sad smo radili torno. Da, ruke. Niži bicikl, dždždž. Da, jebe. I tako smo došli na kraj današnje pustomovine. Novu outdoor disciplinu koja planinarenje kombinira sa gurenjem i nošenjem bicikala zahtjevnim planinskim terenom nazvali smo biking hiking. Ako te put ikad nanese na Ravnu Goru, sasvim sigurno ćeš posjetiti dva planinarska doma, no obavezno obiđi i vidikovac Glažareva pećina. Link na mapu i tracklog možeš pronaći u opisu videa.